Just the other day, a woman and my best friend took a plane and flew away, but now they're gone. Anybody sees those two, tell him trouble's on way. Lijep pozdrav sa izletišta Pekici pored Savi Čente i dobrodošli u još jedan ekstravagant. Savi Čentu ćemo vam predstaviti drugom prilikom, a danas odmah na početku emisije idemo u Novi Vinodolski. Sve kako bi vam pokazali da je doma najljepše. Danas istražujemo Novi Vinodolski kao idealnu destinaciju za ljetni odmor, jer doma je najljepše. Puno je razloga zašto doći u Novi Vinodolski. Prvo, Novi je jedan prekrasan grad, grad bogate povijesti i kulture, grad turizma. Drugo je bogata ponuda. U prvom redu nautička ponuda, zatim hoteli i naš privatni smještaj. Treći razlog je ljubazni i gostoljubivi domaćini. Danas ćemo vam pokazati, kako sam rekao u uvodu, s obzirom da smo polako postali prošle godine proglašena najbolja nautička destinacija. Danas ćemo pokazati jednu marinu Novi, Mitan Marinu, i pokazat ćemo naš hotel Lišanj, koji je na sreću svih nas jako dobro popunjen. Najprije smo zastali u Marini Novi kao prvoj marini u Hrvatskoj koja nosi kategoriju 5 sidara. Imamo 204 morska veza i 10 suhih vezova i definitivno smatram da u ovoj godini puno izazova i situacija nautički turizam doživljava procvat, jer je ovogodišnjim gostima najvažnije osjećati se sigurnima i opuštenima, a to je moguće u manjim luksuznim objektima poput ove marine. Naša Marina Novi, osim nautičkog turizma kao našeg glavnog sektora, imamo tri smještene jedinice, odnosno tri apartmana kategorizirana sa 5 zvjezdica, do ugostiteljske ponude koju definitivno predvodi restoran Admiral. Na takav način pridonosimo kvaliteti i raznovrsnosti ove destinacije. Iz Marine Novi vodimo vas u hotel Lišanj. Može se reći da idemo s bazena na bazen. Kao što i njegova kategorizacija kaže, to je hotel za obitelji prvenstveno. U sklopu 168 soba imamo čak 30 soba koje su obiteljske prave sobe, znači za obitelji koje imaju od 1 do 4 djece. Naš koncept je baziran na zabavi i animaciji za djecu. U sklopu toga imamo i razne sadržaje, igraonice i profesionalne animatore koji kroz dan u različito vrijeme, od jutra do večeri, animiraju naše mališane i zabavljaju ih na različite načine, rade kreativne igraonice, kako bi se onda u isto vrijeme i roditelji mogli opuštati. A hotel Lišanj zaista je idealan family hotel, ovdje će uživati roditelji, ovdje će se ludo zabaviti sva djeca, ali i oni koji se tako osjećaju. A nakon dobre zabave u hotelu Lišanj, vrijeme je za još jednu marinu. Ovaj put vodimo vas u Mitan Marinu. Marina koja je ovu već četvrtu godinu je otvorena i ima 180 vezova. Mi smo ovu sezonu
makar nismo vjerovali da će tako biti, mi smo puni i čak smo počeli odbijati klijente. Bile su neke najave da će, za razliku od ostalog turizma, radi ove cjelokupne krize, Nautika možda bolje raditi. Razlog tome je sigurno što je korona krenula ipak tamo u trećem, četvrtom mjesecu, tako da su nautičari požurili početkom godine, u prvom i drugom mjesecu, već naći mjesto za svoja plovila. Tako da smo mi već dobar dio posla obavili početkom godine. Imamo ugostiteljski sadržaj kompletni, znači kafić, restoran, doručak, ručak, večera. Imamo sobe za spavanje, sve su sobe sa 4 zvjezdice kategorizirane. Svaka soba gleda odmah na more. Imamo plažu, imamo gumenjake za najam. Imamo benzinsku pumpu, što je ono zanimljivo svima, s obzirom da odavde od Rijeke do Zadara nema takve benzinske pumpe i stvarno imamo mogućnost prihvata i većih jahti na vanjskoj strani lukobrana i do 60 metara. I u Mitan Marini završavamo današnju šetnju po Novom Vinodolskom, iz kojeg nam je zaista teško otići. Pokazao nam je još jednom da je doma najljepše. Snimili smo još jedan ljetni modni editorial. A evo kako ljeto vide domaći dizajneri. Lepršave haljine, uzorci, žarke boje, kupaći kostimi, nakit, marame, vesele bluze, krop topovi, sunčane naočale i more u kosi. Ljeto je definitivno godišnje doba kada uživamo u ležernoj modi, a nerijetko smo skloni i eksperimentiranju. U novom editorialu otkrivamo kako ljeto doživljavaju domaći dizajneri, a snimali smo ga na potpuno posebnoj lokaciji. Svjetionik Retoštru u Kraljevici, složit ćete se, dao je poseban pečat ovoj ljetnoj priči. Drago mi je da ste upravo od svega evo odabrali naš grad kao priču za snimanje ovog modnog editorijala. Pa grad Kraljevica ima bogatu povijest, pa evo u prilog tome ide upravo i to mjesto na kojem ste snimali, točnije Oštro, gdje je nekada sagrađeno prvo kupalište u Primorju, a sam svjetionik je kulturna nepokretna baština, odnosno upisan je u registar hrvatskih kulturnih dobara. Ljetne kolekcije pokazali su nam brojni domaći dizajneri, a kombinacije smo upotpunili s odjećom i modnim dodacima iz ZTC-a. Danas sam predstavila dva kompletića. Jedan je od muslina, koji je vrlo lepršav, ugodan za ljetne dane, štiti od sunca, ima duge rukave, haljina je prozračna i lepršava, i jedne hlače sa topićem koji su vrlo trendy i mislim da mlade cure to jako vole danas nositi. Danas smo htjeli predstaviti naše ruksake pletene od ručni rad, od recikliranog pamuka i mreže. Znači koje se fino uklope u ljeto, plažu, casual, look. Da bi se jedna torba ručno isplela, izgledala ovako, treba dobrih 4-5 sati rada. Danas sam predstavila dva modela bijela sa vrlo neobičnim materijalom, voluminozne, hlače, volani, koža.
Ja sam se predstavila sa dvije kombinacije koje su onako više za, ajmo reći, ljetne večeri za izlaske. Onako ljetne kombinacije sa masivnim ovim zlatnim nakitom i mislim da je to onako baš top za izlasak. Bavim se izradom torbica od 2014. službena je obrt nastao. Radim ih većinom od kože u oblicima životinskim, lepti, riba, vilin konjic. Znamo raditi također i od eko kože, ali to su većinom ruksaci, onda na varijaciju, znači leptira, riba i sl. Stavio sam moje Franco Jewelry ogrlice, naušnice i narukvice, naravno sve od maslinovog drva, unikati, ručno rađeni za ljetni džir, bi se rekla. Drop down them your knees if you please. Sit the mama wanna see why daddy don't tease. Cause I like to get with you. Posebne zahvale idu u gradu Kraljevici i Plovputu na gostoprimstvu, kao i Danielu Domiki na make-upu i frizurama, te djevojkama iz N Model agencije. Uživali smo u svakom trenutku, svakom dizajnerskom komadu i ovoj fantastičnoj lokaciji. Ljetne večeri najljepše su uz dobru hranu, piće i naravno dobru glazbu. A upravo jedna takva održala se u konobi Tramerka u Voloskom. Vino, hrana i glazba. Oduvijek je ovo bio recept za najljepše ljetne večeri. Upravo jedna takva održana je u konobi Tramerka, sakrivenoj među uličicama pitoresknog Voloskog. Treća je ovo vinska večer održana u Tramerci, a ove smo put uživali u vinima Vinarije Šafran. To vam je varaždinsko podneblje, brezovički hum, i to je jedna nova vinarija koja ima, mislim, sa velikom dugom tradicijom i imamo jedno fino onako vinsko večer. Pili su se Summer Wine, Sivi Pinot, Sauvignon, Vino Manzoni i Muškat žuti, a sva su se ta vina idealno sljubila s delicijama koje su izlazile iz Tramerkine kuhinje, poput rolade od dimljene tune ili njoki nadjevenih sirom u umaku od kozica. Zadovoljna sam jako, odaziv je veliki, svaki put nam Sandi uveliča taj događaj i ljudi vole doći. Imamo tako raznolosna jela sa raznim vinima i tako. Za glazbu je još jednom bio zadužen Sandi Cenov. Očito sam ja, nadam se recept za dobru zabavu jer je svaki put do sad bilo fantastično. Meni je ovo, ja sam uvijek kad sam bio mlađi, sad nisam nešto star, nadam se, ali sam uvijek mislio onako uzeti gitaru i u konobi svirati ono što ti dođe, baš te briga. A to je točno ovo, ovo je ono što sam se ja maštao oko klinac konoba, fina spiza i to je ovo, i gitarica i šta nam dođe.
Sand i gitara zaista su se sjajno uklopili u cijeli ambijent ove večeri, a mi jedva čekamo neko novo druženje. Ako vam poneste inspiracije kako provesti duge ljetne dane, donosimo vam par ideja. Vodimo vas u konobu Lucija u Povilama i u kamp Omišalje. Smještena uz samo more, konoba Lucija u Povilama dobro je poznata gastroaza za sve ljubitelje domaće primorske kuhinje. U vlasništvu obitelji Butković godinama se tu stvara uspješna priča. Sve je krenulo davne 1990. otkada Emilija i Srećko zajedno plove u gostiteljskim vodama, a ovo je njihova priča. Mi smo počeli, kad smo sami početak, ja sam bila u kuhinji. I to sam bila jedno 10 godina u kuhinji, iako nisam kuharica i nemam tu završenu školu, ali volim kuharstvo, volim se neke novitete raditi, izmišljati, ali pošto sam prošle godine obolila, povukla sam se potpuno iz kuhinje. Sve je prepušteno ljudima koji su mi jako kvalitetni, imamo jako kvalitetnu ekipu. Ovo je nama treća lokacija što mi držimo ugostiteljski objekat. Krenuli smo gore iznad turističkog naselja Zagori, gdje smo se zadržali neko vrijeme. Onda smo se preselili u grad Novi, gdje je bila konoba Lucija. I sad na kraju smo došli u Povila i tu smo se stacionirali valjda do kraja. Kraj se srećom ne nazire. Ovo je tajna njihovog uspjeha. Pa 30 godina smo uspješni zbog toga što mi samo držimo kvalitetu. Znači, baziramo se na friškoj ribi. Sve namirnice su nam normalno odmah iz mora. I tu smo stekli valjda i popularnost i imamo stalne goste. To su većinom Zagrčani i naši Riječani. Ovdje nudimo prvenstveno riblje specijalitete, ali mi se sad tu smo prije 3-4 godine uveli i meso. Imamo dobar roštilj, imamo jednog jako dobrog kuhara koji je došao malo iz unutrašnjosti, iz Leskovca točno, i radi vrhunski roštilj. Normalno mora biti prvoklasno meso koje mi nabavljamo, tako da ne fušarimo, ja kažem, evo tako. Što se pak ribljih specijaliteta tiče, upravo to je ono po čemu je konoba Lucija najpoznatija. Tu su i školjke, škampi, mi imamo naš brod koji imamo ribara koji svako jutro odlazi, škampari, a i lovi koju ribu. Normalno, tako da uz nabavu friške ribe koju suprug se uistinu trudi, da uvijek dođe friška riba u restoran, jer ako je nema, onda je ni ne nudimo. Mi nemamo ništa u ledu. U konobi Lucija moguće je organizirati i manje vjenčanja. Terasa prima 100 gostiju, dok se u unutarnjem dijelu restorana može smjestiti njih 70. Ambijent, posluga i na kraju krajeva vrhunska hrana konobu Lucija svakako stavljaju u sam vrh domaće gastroscene. Pomišalj na otoku Krku bez pretjerivanja ima sve što trebate za savršen odmor. Jedan je to od malobrojnih kampova u Hrvatskoj koji se može pohvaliti s 5 zvjezdica.
U kampu, znači, pružamo prvenstveno smještaj gostima koji kampiraju, ali i gostima koji dolaze bez kamping opreme, smješteni u mobilnim kućicama. Svakako bi istaknuli bi kućice, mobilne kućice, jedna od njih i posebnosti je da imaju na njih 6 kućica na korištenje i vlastiti bazen. Kućice su luksuzno opremljene, moderno opremljene, sa 2 spavače sobe, dnevnim boravkom, velikom terasom i po samom izlasku sa terase može se, znači, uživati u bazenu. One su posebno atraktivne u pred i post sezoni kad nam more toliko i nije toplo, dok se bazen vrlo brzo ugrije. Čim imamo malo ljepšeg vremena, bazen se do zaista vrlo brzo ugrije. Ali isto tako i obitelji sa djecom. Roditelji doslovno mogu uživati u terasi dok im se djeca igraju u bazenu, tako da to je zaista jedna posebnost. Od dodatnih sadržaja tu je glavni bazen. Plaža kampa duga je oko 1 km, te ponosno nosi plavu zastavu. Moramo istaknuti i animaciju za djecu, sportski program, a posebno izdvajamo i restoran Maris. Pa uz onu klasiku koju inače kampovi nude, mi smo ponudili nešto više. Nekako ići ovoga gastronomijom kao našim autohtonim krajem, tako smo mi povukli dosta autohtonih namirnica, te pokušavamo to implementirati u naš meni. Za sada nudimo uz nekakvu klasičnu kartu, nudimo i taj dodatnu ponudu, kroz kartu, kroz prezentaciju i tako dalje, da ljudi vide i osjete da u stvari smo implementirali te naše namirnice, napravili nekakve totalno drugačije dimenzije koje inače kampovi ne nude. Od nekakvih vrhunskih tatara, krem brulea, do vrhunskih staljata, to onoga što inače u svijetu je klasično, a je postalo i kod nas, ali ne u kampovima, već u nekim drugim objektima. Uz klasiku u ovom restoranu tako možete uživati u jadranskoj tuni, jadranskom škampu, gušćoj jetri, krem bruleu, a tu je i ponuda ukusnih deserata. Ukoliko pak tražite idealno mjesto za proslavu vjenčanja, kamp Omišalj ima odlične ponude. U restoranu Maris u sklopu kampa od ove godine radimo i organizaciju vjenčanja, tako da ove godine već imamo 2 vjenčanja potvrđena koja će se održati. Inače, kapacitet uzvanika za vjenčanja je do 130 osoba, tako da se mogu organizirati manja i veća vjenčanja. Ono što nudimo isto je posebne cijene smještaja za sve uzvanike ukoliko se odluče za prespavati u kampu, tako da se mogu maksimalno opustiti na vjenčanjima. Restoran Maris otvorenog je tipa, te nije rezerviran samo za goste kampa, a kamp je moguće posjetiti i uz dnevnu ulaznicu, bez noćenja. Na raspolaganju će vam i tada biti svi sadržaj koji garantiraju pravu ljetnu uživanciju. Skywind Charter sa sjedištem u Aci Marini Ičići vrši djelatnost iznajmljivanja jahti na jedra kao i motornih plovila za dnevne i višednevne boravke na moru. Ovo je Bavaria 42, opremljena sa 3 kabine i 2 toaleta, znači za 12 ljudi. Imamo u ponudi još Hanse 400, isto 3 kabine koji je ova i jedan motornjak Velcraft Martini 3000. Imamo ponudu sa skiperom, bez skipera, imamo ponudu, znači SUP, imamo školu, možemo raditi školu jedrenja po potrebi. I nama je ono princip da radimo i preko zime, tako da dovozimo goste u Opatiju, ne samo preko ljeta, nego i preko zime da radimo. Upravo je ovakva ponuda itekako dobro došla u Opatiji. Ovakve tvrtke jednostavno trebaju u Opatiji, trebaju za naše goste. Rećemo da je ova sezona stvarno naspram drugog dijela Hrvatske jako dobra. Mi smo ipak bazirani na nekakve autoturiste, to su nam ljudi koji dolaze vikendima iz Austrije, iz Njemačke, tako da recimo ova tvrtka sa svojom ponudom čartera, jedrilica, gumenjaka je točno ono što treba našim gostima.
Od plovila Skywin u ponudi ima dvije jedrilice i jednu manju jahtu na motorni pogon, a sve opremljeno s tri kabine, dva toaletna prostora i salonom. A o prednostima jedrenja razgovarali smo i s Marijom Mlinarićem. Mislim da je definitivno čar kad možeš odvojiti malo kvalitetnog vremena i sjest na brod i malo napuniti se isključivo pozitivnom energijom, malo se onak opustiti od svakodnevnog života i definitivno onak uživati u svakom trenutku, pogotovo što ako je još lijepi dan. Za takvu vrstu uživanja potrebno je jedriti na kvalitetnoj jedrilici, upravo poput ove na kojoj smo se zatekli. Pa mislim da svi volimo sigurnost. Sigurnost je prvenstveno ako imaš kvalitetnu posudu, kvalitetan brod, onda između ostalog znaš da imaš jedno sigurno putovanje. Jedno putovanje koje ima svoj cilj, a ne da ćeš jednostavno putovati i nikad ne doći. Tako da ono, sigurnost prije svega, udobnost i kvaliteta. To je moj sinonim. A u jedrenju je uživala i Ema Gračan. Evo, stvarno predivan i super je ekipa i zabavljam se i stvarno mi je jako, jako lijepo. Kada jedrite Jadranom na ovakvoj jedrilici, drugačije nego lijepo ni ne može biti. U okvirima Skywin firme klijentima je na raspolaganju i servis za održavanje i popravke svih vrsti plovila, koji se nalazi također u ACI Marini Ičići. I vrijeme je za naše beauty minute. Posjetili smo novo otvoreni Med Beauty Point. Ja sam Zoran Vučinić i bavim se medicinskom kozmetikom i podologijom. Mi se nalazimo u Med Beauty Point. To je jedan kozmetički salon gdje se bavimo medicinskom kozmetikom i podologijom. Ja sam ušao u svijet medicinske kozmetike prije negdje 15 godina i moja specijalnost je obrađivanje rana, problema što se tiče kože i što se tiče nogu. Ti problemi su jako česti, na primjer što se tiče ožiljaka, je to isto tako da mi svi imamo negdje neki ožiljak. I ima dosta ljudi koji imaju probleme sa tim jer ih smeta ili ih podsjeća na dogoštenu zbog čega se to desilo. Ja imam jako veliki uspjeh u tome da se to stanje poboljša. Mi ovdje u salonu radimo samo sa cosmeceuticals. Cosmeceuticals je kozmetika koja je medicinska. To znači, naši proizvodi su svi tretirani i provjereni kao lijek, što dobijete u ljekarni. U ovom salonu radimo sve kozmetičke tretmane, ali smo specijalizirani na tretmane traume nokta, na revitalizaciju kose, brade, na tretmane obrade rana, na promjene kože, a naš cilj je u biti sa našim specijalnim tretmanima ili moj isto tako cilj zbog čega smo ovaj salon otvorili je to da svaki problem koji ima naš klijent da za nju ima jedno rješenje prije nego što bi se trebalo ići kod jednog kirurga ili dermatologa. Naša uspješnost je jako velika i zbog toga mi se to sviđa, zbog toga volim taj svoj posao, jer stvarno možemo ljudima pomoći u njihovim željama ili u njihovim problemima sa kožom ili sa nogama. Moramo mi isto biti tako realni. Ja sa svakim klijentom koji dođe k meni imam jednu konzultaciju sa kojim pogledamo što je njegova želja i što je njegov problem ili što bi htio. I onda sa njim zajedno napravimo tretmane ili mu ja predložim šta bi se moglo napraviti i koliko bi bio rezultat poslije toga. Studirao sam u Cirihu i u St. Gallenu,
Najprije za podologiju, poslije je došla vizažistika, permanentni make-up, onda kozmetika i naravno poslije isto ta medicinska kozmetika. Što se tiče medicinske kozmetike je to tako da ja svake godine imam negdje oko 15-20 dana edukacija kojih, gdje se educiram jer je medicinska kozmetika, ko medicina, uvijek dolaze nove stvari. Meni je stvarno važno to da mi kod nas u našem salonu imamo opciju pored dermatologa, pored jednog plastičnog kirurga pomoći klijentima i jako efektivno i u biti efektivno ili efikasnije riješiti problem ili pomoći klijentu taj svoju želju i problem da riješi. U nastavku emisije vodimo vas u shopping. Bili smo u Omišlju gdje smo posjetili trgovinu Hermes. Svi znamo da je Hervis sinonim za sport i outdoor aktivnosti kada je shopping u pitanju, a danas vas vodimo u trgovinu na otoku Krku, točnije u Omišlju. Smješten u trgovačkom centru, Hervis nudi sve na što smo već naviknuli. Budući da je ljeto u punom jeku, pažnju nam je privukao zaista bogati plažni program. Maske, peraje, zaštitna odjeća, ručnici i veliki broj popularnih napuhanaca pljene pažnju čim uđete u trgovinu, a dobro je znati da se napuhanci nalaze na popustu od 50%. Ponudi su i sve traženiji supovi koji se ovdje mogu iznajmiti, što je fantastična mogućnost za sve koji žele isprobati sup. Ljeto je vrijeme za outdoor aktivnosti, a Hervis ima bicikle za cijelu obitelj. Tu su i skejtovi i romobili, a ako pak tražite odjeću koja će na najbolji način popratiti sve aktivnosti, Hervis nudi sve što možete zatrebati. Dobra je i ponuda obuće, bilo sportske, bilo one za ljetne dane i plažu. Hervisova trgovina u Omišlju na otok je donijela zaista bogatu ponudu, u kojoj će se pronaći svi oni koji uživaju u aktivnom životu. A sada je vrijeme da doznamo koga je ugostila doktorica Vivjan Jurković. Njezina gošća je Tanja Medanić. Draga Tanja, kada si se počela baviti prvi put dizajnom? Prije 15 godina. A što najviše voliš dizajnirati? Zidove. Kako se zove onaj specijalni stil farbanja koji ti upotrebljavaš? Faux finish. Da li si dizajnirala sav interijer u tvojoj obe kući? Jesam. A koja ti je najdraža boja, recimo, za spavaću sobu? Bronca. U kojem stilu je uređena tvoja kuća u Americi? Barokno i moderno. A koji je tvoj sljedeći projekt, ako se smije znati? Uređenje s jednog stana poznatoj osobi. Koliko božićnih ukrasa napraviš svake godine? Ne znam broj. Znači jako puno i ne znam ga broj. A koliko je trebalo vremena za izradu onih prekrasnih saonica koje su bile na koncertu Antonele Mas? Mjesec dana. I one su sad di? U garaži. Čekaju još jednu priliku. Što ti najviše nedostaje u Americi od Hrvatske? Prijatelji. A šta ti najviše nedostaje kad si ovdje u Hrvatskoj? Moja djeca. Reci mi, što ti se najviše sviđa u gradu Houston? Pa je recimo galerija. A da, i meni. Eto. A reci mi, da se vratimo na dizajn i na dizajniranje interijera, kakav najviše stil voliš u interijeru? Minimalistički, barokni, kombinacije? Barokni sa kombinacijama. Koliko puta si bila u Las Vegasu? To te moramo pitati, Lizu Stanu. Pa jedno 5-6 puta. Da. Što misliš, da li više stila imaju Hrvati ili Amerikanci? Hrvati, definitivno. Da li ima neki stil unutrašnjeg dekora koji ti se ne sviđa? Radi izbjegavaš? Pa ne bi rekla da izbjegavam, uvijek se prilagođavam klijentima. Uh-huh.
A reci mi, da li nešto postoji što ti nikad ne biš obukla, na primjer? Mrežaste čarape. Znači, buđola ništa. Buđola ništa. Koji je za tebe najvažniji odjevni predmet koji moraš uvijek imati u ormaru? Haljine. Tvoja beauty dnevna rutina? Umivanje, staviti hidratnu kremu i serum. Da li biš izabrala crveni ruž ili nud ruž? Nud. Biraš radije dijamante ili perle? Perle. Uf. Voliš li kuhati s obzirom da si kreativna? Jako volim kuhati, pogotovo kada imam za koga. Koje je onda to tvoje najomiljenije jelo koje voliš spremat? Ja volim njoki. Njoki na kolanju. Reci mi, da li imaš neku slavnu osobu za koju misliš da ima najviše stila? Aha, imam. To je Danijela Grača. O, eto. A dok se voziš u Houstonu u autu, šta slušaš? Olivera. Kakva je za tebe idealna haljina? Evo, vidi. Je, istina. Da možeš provesti dan s nekom poznatom osobom, može biti neka koja više nije živa, koja bi to bila? Uf, ne znam. Richard Gere, eto. Aha, super. Hoće li Trump pobijediti na izborima? Jedno američko pitanje. To ćemo vidjeti. Ćemo vidjeti. Da, vidjet ćemo još. I za kraj, da li možeš dobro podnijeti kritike na svoj rad? Naravno, uvijek. Super, bravo. Draga Tanja, puno ti hvala što si se odazvala na naš intervju, a mi se vidimo sljedeće nedjelje u još jednom novom intervju 30 pitanja s doktoricom Jurković. Bye, bye! Bye, bye! Hidratizirajući serum sa visokom koncentracijom hijaluronske kiseline. Sačuvaj svoju prirodnu ljepotu. I okruženi ovim divnim bojama stigli smo do kraja još jednog ekstravaganta. Do sljedećeg tjedna, lijep pozdrav. Bog!